Nalazim se u župi Vidovice i u crkvi, konkretno u crkvi Svetoga Vidana. Župa koja je bila odmah na početku rata, tamo pred Uskrs 92. okupirana, 6 mjeseci pod okupacijom. Nakon 6 mjeseci, dakle, vraćene Vidovice, međutim nađene u ovakvom stanju u kome jesu. Totalno porušene, popaljene i apsolutno 100% opljačkane. Crkva stara minirana, nova u ovakvom stanju kako mjest, isto tako minirana, župni stan zapaljen. Dakle, svi objekti totalno uništeni, s tim da postoji jedna opaska kod toga uništenja, da to nije granatiranjem uništeno, nego da je ili zapaljeno ili minirano. Ako pogledate ovdje ove stupove, vidjet ćete da su stavljani eksploziv na stupove, jednostavno se išlo da se uništi to što je Hrvatska. Inače, župa 100% katolička, Hrvati su tu. U ostalom, da su Hrvati tu, vidi se po ruševinama koje su Srbi za sebe ostavili. Akademici memoranduma, njihova politička elita i njihova crkva upravo su ovo htjeli kada su planirali stvaranje svoje velike države. Stoga je ovo njihovo zajedničko ogledalo.